Birači žele desnu vladu, rekao je Andrej Plenković na komemoraciji jučer u Jasenovcu. Rekao je, citiram, dio birača otišao je malo više u desno, pa moramo i tu poruku čuti te sukladno tome sastaviti buduću vladu. Odmah se otvorio čitav niz pitanja. Što to zapravo znači? Koliko će Plenković biti spreman ući u desno nakon što je 8 godina provodio politike koje nisu bile čvrsto desno i vješto je plivao između domaćih izazova i zahtjeva Brisela, a ovi desni od njega, u biti radikalno desni od njega kad se radi o Domovinskom pokretu, nazivali su ga globalistom. A sada Plenković nema kuda, u svim kombinacijama potrebni su mu novoizabrani zastupnici Domovinskog pokreta da bi dobio 76 potpisa s kojim bi po treći put bio mandatar i predsjednik hrvatske vlade. Teoretski, mogao bi do toga broja i bez Domovinskog pokreta, ali to je jednako vjerojatno koliko je vjerojatno i to da bi Grbin skupio 76 potpisa. Ovdje neću nabrajati sve kvalifikacije i uvrede kojima su se međusobno i javno i tajno častili iz tabora HDZ-a i Domovinskog pokreta. Možda sada žale što su bili toliko rezolutni i nepokolebljivi u nespojivosti. To im otežava pregovore, ali vrlo brzo će i jedni i drugi zaboraviti te neugodnosti i krenuti u daleko ozbiljniji dio pregovora. Ono što je do prije nekoliko dana izgledalo nemoguće i nerealno, sada je sasvim moguće i realno. O tim ćemo razgovorima i očekivanjima pričati narednih dana, kao i o napadima SDP-a, Mosta i Možemo na moguću koaliciju HDZ-a i Domovinskog pokreta. Za to što su ti razgovori mogući, zaslužan je jedan čovjek u izbornoj noći, odmah nakon što su obznanjene izlazne ankete, pred novinare je izašao Ivan Anušić, potpredsjednik HDZ-a i ministar obrane, i rekao je da nema ništa protiv suradnje s Domovinskim pokretom. A Domovinski pokret izašao je još jači nego što su mu prognozirale izlazne ankete. Sada ne samo što je došao u poziciju da bez njega nitko ne može nagrecati 76 potpisa, ni Plenković, ni SDP, odnosno Milanović, koji je blagonaklon prema Domovinskom pokretu. Anušićeva inicijalna izjava bila je nešto što u HDZ-u moraju respektirati u najdoslovnijem smislu riječi. U tom se kontekstu spominju i preferencijski glasovi Anušića i Plenkovića. Plenković je osvojio 32.080 preferencijskih glasova, a Anušić 37.531 preferencijski glas. Dakle, 5.500 glasova Anušić je dobio više od svojega šefa. Naravno, da prva izborna jedinica i četvrta izborna jedinica nisu sasvim isto. Desniji su glasaci u četvrtoj nego u prvoj koja obuhvaća i Zagreb s lijevo naklonjenim biračima, ali svejedno 5.500 preferencijalnih glasova toliki je kapital da se ne može zanemariti. Ako to i do sada nekome nije bilo jasno, sada je sasvim jasno da je Anušić čovjek kojeg treba respektirati i u HDZ-u i izvan HDZ-a. Nisam siguran da je Plenković presretan s takvim Anušićevim rezultatom. Ja bih rekao da nije Anušića, onda bi se Milanović i mogao nečemu nadati. Izrazit je animozitet između Plenkovića i Penave bio, kao što je jasno bilo međusobno uvažavanje Milanovića i Penave. To je dio Milanovićevog lukavstva kojim se približavao desnici i kroz rijeke pravde htio se nametnuti i kao njihov vođa, vođa i desnice i ljevice. No s Anušićem stvar je stubokom drugačija, stubokom se promijenila u pregovaračkoj poziciji HDZ-a i DP-a. Ja predviđam da će se pregovarački timovi HDZ-a i Domovinskog pokreta uspjeti dogovoriti i sačiniti listu od 76 potpisa. Ljudi iz Domovinskog pokreta puno su svjetonazorski bliži svojim kolegama iz HDZ-a nego onima iz SDP-a. A Domovinski pokret ne može one iz Možemo ni nacrtane vidjeti.
pogotovo ne sada kad se razbahatila Benčićka po mikrofon krešti iz svega glasa. Vidjet ćemo sad koliko je čvrst Domovinski pokret, koliko drži do riječi i hoće li prevariti svoje birače. S 10 osvojenih mandata ona viče i proziva više nego cijeli SDP koji je osvojio 4 puta više. U tom je kontekstu zanimljiva izjava Mire Kovača, ministra vanjskih i europskih poslova u vladi premijera Tihomira Oreškovića. On nije bio niti na jednoj listi HDZ-a na izborima za Sabor, iako ga je njegova temeljna organizacija, ona gornjogradska iz Zagreba, predložila kao kandidata za Sabor. On je rekao, kad bi cijeli Domovinski pokret dao potporu HDZ-u, tada bi se HDZ vratio na tvorničke postavke. Rekao je to u pozitivnom smislu. Jedan drugi politički analitičar rekao je da je Domovinski pokret zapravo HDZ kakav je bio u vrijeme Franje Tuđmana. Ni Plenković ni Penava u izjavama nakon prebrojanih glasova u izbornoj noći nisu zatezali konce. Sve to govori da je koalicija HDZ-a i Domovinskog pokreta i moguća i izgledna. Koalicija ne znači utapanje malobrojnijega u većebrojnijega. Koalicija znači otprilike mi ostajemo. Mi, a vi ostajete vi, ali radimo zajednički dogovoreni posao. Kako su konci u rukama DP-a, njihova situacija nije nimalo jednostavna. Kome god se priklone, s kim god da zlobnici bi rekli istrguju više, njihovi birači neće biti zadovoljni. Njihova je pozicija tim teža što će kao ključni faktor prevage biti odgovorni ako niti jedna strana ne sakupi 76 potpisa. Iako izbore bude trebalo ponoviti. Na tim bi ponovljenim izborima Domovinski pokret mogao biti kažnjen baš zato što je uzrok ponovljenim izborima koje bi birači shvatili kao dodatnu gnjavažu za koju je najodgovorniji Domovinski pokret. Ova situacija otvorila je i nove spekulacije, a te su da Plenković ode u Brisel i domaću scenu prepusti nekome drugome iz HDZ-a kao premijeru. Nagađate tko bi mogao biti taj drugi. Ako se Plenkovićevo ime nađe na listi kandidata za EU parlament, onda će se takva nagađanja multiplicirati. A priče su već počele. Koliko bi Janušić bio dobar premijer i kako bi se snalazio u Briselu gdje bi kao premijer morao boraviti bar 10 dana u mjesecu. Žarko Puhovski kaže, u prenesenom značenju naravno, da Anušić kao hrvatski premijer u Briselu ne bi znao načini WC i da bi se osim Plenkovića tamo mogao snalaziti jedino Milanović ili Jandroković. I ovdje ću stati, jer će narednih dana biti još prigode za komentare o strateškim kombinacijama za Europu. A vas pozivam da zapratite ovaj kanal. Sutra izlazi nova priča. I lijep pozdrav do sutra na Štokajči.